Lijep pozdrav svim gledateljima Adriatic televizije Zadar. U vijestima dana pogledajte. Policija istražuje incident kamenovanja kuća srpskih povratnika. 57-godišnjak uhvaćen kako upravlja vozilom pod utjecajem alkohola od čak 2,49 promila. Sportski centar Višnjik izvijestio javnost o ukupnim troškovima koncerta Rite Ore. Prema prvotnom izvješću, razlika između prihoda i rashoda samog koncerta je 724.110 kuna. Povodom početka nove pedagoške godine, gradonačelnik Branko Dukić sa suradnicima danas je obišao dječji vrtić Radost. Nakon nemilog događaja pored Knina, slična situacija i u Zadarskoj županiji. Policija istražuje incident u kojem su u subotu rano ujutro u Biljanima Donjim kamenovane kuće nekoliko srpskih povratnika. Napad se dogodio oko 4 sata ujutro. Događaj napada na kafić u Uzdolju pokraj Knina, u kojem su ljudi gledali utakmicu Crvene zvezde, odjeknuo je daleko. Je li riječ o etničkim ili navijački motiviranom nasilju, nagađa se sa svih strana. Kako to obično biva, događa se lančana reakcija niskih strasti i kulminira obično na ljudima koji nisu krivi ni dužni. Zadarska policija istražuje incident u kojem su u subotu rano ujutro u Biljanima Donjim kamenovane kuće nekoliko srpskih povratnika. Policija je 31. kolovoza oko 13 sati zaprimila naknadnu dojavu o narušavanju javnog reda i mira u mjestu Biljane Donje. Nakon što je zaprimljena dojava, policijski službenici su upućeni na mjesto događaja kako bi utvrdili sve činjenice i okolnosti vezane uz navedeni događaj. Naime, prijavljeno da je događaj se dogodio istog dana oko 4 sata ujutro. Radi se naime o 60-godišnjem hrvatskom državljaninu koji je prijavio da je više mlađih muških osoba narušavalo javni red i mir. Kažem, policija i dalje provodi sve mjere i radnje koje su potrebne da bi se utvrdilo stvarno činjenično stanje. Kada se dođe do počinitelja, policija će u suradnji sa nadležnim državnim odvjetništvom podnijeti odgovarajuće prijave. Mediji prenose kako je predsjednik Srpskog narodnog vijeća i zastupnik SDSS-a Boris Milošević na tiskovnoj konferenciji naveo kako se napad na kuće dogodio oko 4 ujutro. Ukućani zbog straha nisu napuštali sve dok nije svanulo kada je slučaj prijavljen policiji. Podsjetio je kako se prije 13 godina dogodio sličan incident, kada su stanovnici obližnje Škabrnje kamenovali 4 kuće u Biljanima Donjim i benzinom zapalili okućnice, pri čemu su izgorjela 3 hektara suhe trave i niskog raslinja. Što se točno odigralo u Biljanima i koji je povod tome, mogu reći samo počinitelji za kojima se traga. Vozaču motocikla koji je zatečen kako upravlja pod utjecajem alkohola od čak 2,49 promila i bez vozačke dozvole prijeti novčana kazna od 15.000 kuna. Dio je to izvještaja akcije Vikend tijekom kojim je kontrolirano 401 vozilo i vozač. U subotu u 23 sata i 30 minuta u Zadru, policijski službenici postaje prometne policije Zadar zaustavili su 57-godišnjeg vozača koji je upravljao motociklom zadarskih registarskih oznaka pod utjecajem alkohola od čak 2,49 promila, a što je najveća koncentracija alkohola tijekom vikenda. Također je utvrđeno da vozač kod sebe nije imao vozačku dozvolu. Prekršajno je sankcioniran sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Proteklog vikenda policijski službenici policijske uprave Zadarske tijekom provođenja akcije Vikend kontrolirali su 401 vozilo i vozača, a poduzeli su 191 represivnu mjeru. Alkotestirano je 77 vozača, od kojih je njih 4 bilo pod utjecajem alkohola. 63 vozača je prekoračilo propisano ograničenje brzine, 3 je bilo bez tehničkog pregleda registracije, 3 vozača zbog nenošenja vozačke dozvole, 3 vozača su nepropisno preticala, 6 vozača su koristili mobitel za vrijeme vožnje, 51 vozač nije poštivao prometni znak, 16 ih je vozilo bez zaštitnog pojasa. Iz prometa je isključeno 5 vozača i 3 vozila. U tom su se vremenom dogodili 23 prometne nesreće u kojima je 4 osobe zadobilo teške tjelesne ozljede, a 4 osobe lake. Povodom početka nove pedagoške godine, gradonačelnik Branko Dukić sa suradnicima obišao je dječji vrtić Radost, kao i budući sportski vrtić na Višnjiku. Vrtići su za mališane otvorili svoja vrata. Tim povodom gradonačelnik Dukić sa suradnicima obišao je dječji vrtić Radost, smješten ispod dječjeg igrališta na Višnjiku. Ulažimo puno u dječje vrtiće, evo samo u zadnje ovu godinu dana smo uložili u renovaciju i opremu ili renoviranje 1 milijun kuna, ali ono što je najbitnije spomenuti da smo smanjili cijenu vrtića i kao što znate 2017. odmah čim sam došao se smanjila cijena za 100
kuna, i tako da iznosi 600 kuna za prvo dijete, za drugo 300, treće dijete besplatno. Planira se uređenje kata u ovom vrtiću te njegovo proširenje. Sljedeće na redu je izgradnja još vrtića, posebno onih kvartovskih. Također svjesni smo i potreba naših kvartova, pogotovo recimo Crvenih kuća, znači Novog Bokanjca, Smiljevca. I to je prostor otprilike koji se dosta širi, koji ima puno svoje djece, i također planiramo i tamo napraviti vrtić. Osim proširenja ovog vrtića te izgradnje športskog vrtića, broj upisane djece u predškolske ustanove porasti će i kada se dovrše mocire. Kad se mocire otvore, onda znate da latica ide u mocire, a onda ćemo taj stari vrtić Pčelicu obnoviti potpuno i poduplati broj djece koji je bio do sada. Bile su 4 skupine, napravit ćemo veliki vrtić za 8 skupina. Evo, ali na nama je da i ove pedagoške, da tako kažem, pedagoški segment da posebno razvijamo u vrtićima. Pa znate da smo prije nekoliko godina uveli kao prvi u Hrvatskoj športski program, jer smo smatrali da je šport jako koristan, i sve druge programe. A danas smo djeci ovdje donijeli, gradonačelnik je poklonio šahovske figure. Evo, to je najava jednog malog projektića unutar toga športskog projekta. Naučit ćemo svu djecu igrati šah. I sva djeca koja iziđu iz vrtića će, kao što moraju znati plivati do trećeg razreda, tako će naučiti igrati šah. Obišli su i budući športski vrtić. Naša je ideja bila da ga pripojimo dječjem vrtiću Radost, zbog toga što je i ovaj višnjik i igralište, da imamo evo, jednu cjelinu. I zapravo se ovdje puno šira priča od samog ovoga vrtića događa. Vidjeli ste sa ovim igralištem za koje smo dali 1,5 milijuna i uz potporu nacionalnih sredstava, a ovdje grad financira radove u ovome vrtiću, a opremu ćemo također iz tih nacionalnih sredstava iz ovoga projekta Mreža za dar. Znači, ta Mreža za dar ima puno benefita oko svega ovoga. Broj neupisane djece je oko 100. Pored toga što ćemo pokrenuti ovaj vrtić, evo, gradonačelnik je donio odluku i prošle godine da imamo dodatne odgojiteljice, znači treću u skupini, kako bi mogli podignuti taj broj djece u skupini. I vidjeli ste ovdje u Višnjiku, one dvije školske dvorane smo zapravo pretvorili u dnevne boravke. Tako da, evo, ja ne mogu sad u ovom trenutku reći koliko djece je ostalo neupisano, ali ona brojka koja je izišla je puno manja. Zahvaljujući projektu Mreža za dar, gradski vrtići, kao i 5 vrtića drugih osnivača, unaprijedili su svoj rad organiziranjem produljenog boravka i smjenskog rada. Prije svega čestitam svim uključenima u organizaciju koncerta, a pogotovo vodstvu i djelatnicima Višnjika koji su u kratkom vremenu uspjeli organizirati koncert na svjetskoj razini. Stoji u priopćenju gradonačelnika Branka Dukića koji se nakon primanja prvog financijskog izvješća od strane Sportskog centra Višnjik očitovao na tremu organizacije koncerta svjetske zvijezde Rite Ore u Zadru. Športski centar Višnjik izvijestio je javnost o ukupnim troškovima koncerta Rite Ore. Prihod od prodaje karata iznosi 1.113.890 kuna. Ostali prihodi iznose 862.000 kuna, što je ukupno 1.975.890 kuna. Ukupni troškovi su 1.700.000 kuna, a oni najznačajniji su troškovi produkcije od 1.000.000 kuna. Prema preliminarnom izvješću, razlika između prihoda i rashoda samog koncerta je 724.110 kuna. Nakon primanja prvog financijskog izvješća od strane Športskog centra Višnjik, gradonačelnik Branko Dukić očitovao se na temu organizacije koncerta svjetske zvijezde Rite Ore u Zadru. Rekao je kako smo imali vrhunski događaj u gradu, a kako izvješće nikada nije bilo brže i transparentnije. Također istaknuli su kako nijedna gradska tvrtka nije sponzorirala ovaj događaj. Normalno bi bilo da se nekako izvješće daje i za humanitarne priredbe najmanje 20 do mjesec dana poslije održavanja te priredbe. Ono što smo mi napravili i što smo napravili u suradnji sa gradonačelnikom, upravo zbog interesa javnosti, da damo to preliminarno izvješće koje će se na kraju pokazati više, ja mislim, točnim. Ne da mislim, nego sam siguran da će biti točan. Ali evo, ono što mogu reći, da ni jedna gradska firma nije sufinancirala ovaj koncert, da smo dobili sve pohvale što se tiče menadžmenta Rite Ore za organizaciju ovog vrlo zahtjevnog događaja, jer mi smo se do sada isprofilirali kao vrhunski organizatori sportskih priredbi. Ovo je ipak nešto novo, ovo je jedan veliki korak naprijed, i ono što me radi je da svi koji su bili u dvorani za vrijeme koncerta su otišli jako zadovoljni. Eto.
još nešto naglasio za kraj otprilike, jer vidim da i to je ostalo nešto dijelom u sjeni i uvijek neka pitanja. Ja sam vam napomenuo u mom razgovoru, odnosno odgovoru prije, da je važno imati ljude koji će i dovesti takvu zvijezdu. Nekoga koji također traži nešto više i bolje. Ako se pojavi da su mogli neki takvu zvijezdu dovesti, doveli bi u bilo koji kraj dio Hrvatske, pogotovo da ne kažem Zagreb i veće gradove. Ali takve ljude treba imati, takve ljude treba koji put i poštivati i takve ljudima treba dati priliku. Hvala lijepo, dosta. Na novinarsko pitanje odnosi li se to na direktora turističke zajednice Marija Paleku, gradonačelnik je odgovorio. Tako je, da pače. Športski centar Višnjik pokazao je svoju tehničku i organizacijsku sposobnost organizirati događanje i s najvišim zahtjevima, a sigurno da ćemo u budućnosti pokušati organizirati slična događanja znatno ranije i s još većim uspjehom, stoji u priopćenju gradonačelnika Branka Dukića. U sklopu Zadar Organ Festa sinoć u katedrali je održan koncert rasplesane orgulje orguljašice Teje Kulaš. Prema njenim riječima ovaj program se rijetko izvodi, vrlo je atraktivan i virtuozan, te premda se radi o plesovima, raznolik je i nudi široku paletu izraza. Budući da se uz glazbu već dugo godina bavi plesnom umjetnošću, orguljašica Teja Kulaš nastojala je pronaći način kako u formatu solističkog koncerta spojiti te svoje dvije ljubavi, odnosno dublje istražiti njihov odnos. Odabrala je stoga program inspiriran upravo pokretom. Čuli smo tri baskijska plesa Nađi Hakima, libanonsko-francuskog kompozitora još uvijek živućeg, zatim Pasakalju Krste Odaka, hrvatskog kompozitora. Nakon toga čuli smo četiri biblijska plesa Petra Ebena i potom vals mignon Siegfrieda Kargelerta. Jako sam zadovoljna i odazivom publike i kako koncerti prolaze. Umjetnici su oduševljeni gradom i koncepcijom festivala i sve super prolaze. Orguljaši su posebna vrsta glazbenika, budući da su publici nevidljivi, skriveni na koru. Uz veličanstveni zvuk kraljice instrumenata, postavljen je i video zid koji je uživo prenosio zbivanja sa crkvenog kora. Do kraja Organ Festa očekuju nas još dva koncerta. Još dva koncerta. Sljedeći ponedjeljak imat ćemo priliku čuti Petrita Čekua na gitari i Pavla Mašića na orguljama u crkvi Svetog Mihovila, a potom ponovno u katedrali zaključit ćemo festival improvizacijama Ulriha Waltera koji će improvizirati uz projekciju njemog filma Zvonar crkve Notre Dame. Zadar Organ Festival unikatan je projekt, prvi orguljaški festival na zadarskom području te jedini festival ovakvog tipa u Hrvatskoj i okolici. Ovogodišnje izdanje obuhvatilo je 6 koncerata od 12. kolovoza do 16. rujna 2019. godine na kojima su se predstavili renomirani međunarodni i hrvatski umjetnici. Osvježenje koje nam je stiglo noćas neće dugo potrajati, poručuju meteorolozi. U ljetnim radostima moći će se uživati tijekom rujna, očekuje nas i topla jesen. Osvježenje koje nam je sinoć donijela kiša, koje je palo između 10 i 20 litara po metru kvadratnom, neće dugo potrajati. Temperature zraka niže su za 7 do 8 stupnjeva nego dan ranije. Međutim, već sutra će temperatura polako početi rasti, ako će ova dnevna ići prema brojci 30, ali ostat će negdje na 27, 28, 29 stupnjeva, neće prijeći preko 30, ako se do kraja tjedna. Novo pogoršanje vremena ponovno kratkotrajno očekuje se krajem tjedna, dolaskom nove hladne fronte. Nova vlažna masa, možda opet bude nešto malo grmljavo i nešto malo kiše, to će biti nešto i u subotu, u jutarnjim satima, a onda opet smirivanje vremena, tako da ćemo imati još dosta lijepih razdoblja ugodnog vremena, ne više vrućeg vremena, ali više ljetnog nego jesenskog. Nadolazeća jesen bit će iznad prosječno topla, a to će pratiti i temperature mora. U rujnu smo u mjesecu kojim se pobiraju plodovi, koji ljudi vole da nije kišan, da nema puno tih oborinskih dana, vjerojatno ih neće ni biti, a temperatura mora koju još mnogi priželjkuju da bude visoka, ona će dalje ostati relativno visoka. Ona sad je tu na nekoj broju 25, 24, nešto će malo pasti koji stupanj zbog ove bure koja će puhati ova 2-3 dana, međutim ta temperatura neće biti puno niža nego što je bila ova prethodna. Klimatolozi predviđaju kraću, topliju i sušu zimu od prosjeka, što bi značilo više vremena provedenog na svježem zraku i nadajmo se manje viroza i prehlada.
Livački klub Zadar ostvaruje mnogobrojna prijateljstva s klubovima diljem regije, pa je tako ostvarena suradnja i s plivačkim klubom Vukovar. Zadarani su ugostili Vukovarce na bazenu Višnjik. Prošlog tjedna na bazenu Kolovare odrađen je posljednji trening zadarskih plivača za ovu sezonu. Kako njihova trenerica kaže, treningom su poslali pravi pozdrav ljetu. Od 2. rujna započeli su treninzi na bazenu Višnjik. Krenuli smo sa novom sezonom, naši natjecatelji su od ovog tjedna na bazenu Višnjik. Prve tri natjecateljske skupine, znači sve kategorije. A ova dva tjedna traju i upisi u programe Plivačkog kluba Zadar sa treninzima škola plivanja. Započinje 16.9. pa pozivamo sve zainteresirane da nam se jave ili vide sve informacije na našim web stranicama. Ovaj tjedan u goste je u Zadar stigao Plivački klub Vukovar. Riječ je o novom prijateljstvu između klubova. Kako je došlo do suradnje, otkrila je trenerica Nekić. Kako smo gostovali u Vukovaru, tako smo odlučili otići na pripreme klubske ovo proljeće, prošlo proljeće u Vukovar, gdje smo zapravo oba kluba smo došli na ideju da bi nam to mogla biti super neka suradnja i u buduće, gdje bi mi mogli koristiti njihov 50-metarski bazen, a oni more i ovaj period kad nema nastave. I obzirom da je riječ o nešto mlađim plivačima, da se zapravo podružimo i izmjenjujemo iskustva sportska, ali i da djeca koja su u Vukovaru, koja rijetko imaju priliku ići na more ili rijeđe idu na more, da okuse i sportski i ljetni Zadar, tako da su oni ovaj tjedan naši gosti i jako se veselimo njihovom dolasku i svemu što će ovdje i vidjeti i iskusiti. Plivački klub Zadar ima brojna obostrana prijateljstva s plivačkim klubovima iz svake regije. Prva prijateljstva koja su ostvarena su s plivačkim klubovima Jadran, Šibenik, Jadera i Korčulanski plivački klub. Saznali smo što na zadarsku suradnju kaže vukovarski trener. Stigli smo i baš smo veseli, evo jučer smo proveli dan malo na plaži, nisu imali neki naporan dio oko priprema, sad odmah da smo startali tak, danas tek nam je prvi dan, tako da su djeca uživala, malo smo proveli grad, prošetali gradom. I eto, lijepo, jako lijepo. Svi su jako veseli u biti, nemaju mnogi prilike doći tako često na more, pa im je ovo super prilika uopće da osjetite to i da profunkcioniramo svi zajedno. Mi smo mlad klub i onda još treba raditi na svim tim stvarima kao što su putovanja, pripreme i ostalo. Iako je riječ o mladom klubu, broj članova je velik. Krenuli smo od 1.1. tada smo punopravni član Hrvatskog plivačkog saveza, imamo oko 65 plivača u Vukovaru, a baš jako ono, aktivnih natjecatelja nekih 20 do 30. Sada nam je stigla iz Novog Sada jedna seniorka, Jelena Stojadinović, koja je 99. godište, radimo s njom i imamo još neke mlađe juniore koji su došli iz Osijeka. Planovi za ovu sezonu su... Planovi su sada prvo da organizujemo naše prvo službeno natjecanje, zvao bi se Dunav Kup, ono bi bilo 19.10. u Vukovaru, to bi većinom zastupali mlađe kategorije od 2008. pa mlađe i to nam je sad prva stvar na kojoj se baziramo i svi su uprti samo u to, a ovako nam je od natjecanja da posjetimo sa seniorkom i mlađim juniorima Grand Prijeve, a sa mlađima Mini Grand Prijeve, pa kako Bog da, borit ćemo se. Sretno svim klubovima u novoj sezoni. Stigla je najavljena promjena vremena, kiša, pljuskovi i grmljavina. Do kada će vrijeme biti nestabilno i je li ovo uistinu znači kraj ljeta, saznajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme, mjestimice je bilo i pljuskova s grmljavinom. Od sredine dana uslijedilo je razvedravanje, puhala je umjerena i jaka bura. Jutarnja temperatura zraka od 20 do 22, najviša dnevna od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra pretežno sunčano, puhat će slaba i umjerena bura, podnove lebita jaka s olujnim udarima.
Jutarnja temperatura zraka od 19 do 25, najviša dnevna od 25 do 29 Celzijevi stupnjeva. Gledali ste središnje vijesti, vaša Adriatic televizije Zadar. Ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodnu večer.